Mislav Balunović gotovo da ima rezerviran termin u gradskoj i županijskoj upravi svake godine. Svojim rezultatima zaslužuje iznova biti gost čelnih ljudi grada i županije, a iznimka nije niti ove godine. Zlatno odličje stiže iz daleke Južnoafričke republike. Cape Town bio je domaćin 55. matematičke olimpijade. Dakle, tamo je bilo 560 natjecatelja iz preko 100 zemalja u svijetu. Rješavali smo dva dana, svaki dan po tri zadatka, imali smo 4,5 sata svaki dan. Zadaci su iz 4 područja matematike, iz algebre, geometrije, kombinatorike i teorije brojeva. Trebamo znati sva 4 područja da bi postigli dobar rezultat i tamo sam osvojio zlatnu medalju. Razinom rješavanja kompleksnih zadataka Mislav se plasirao među 40 najboljih na svijetu koji su osvojili zlatno odličje. Međutim, to je samo jedna svjetska medalja u kratkom vremenu. Naime, nije stigao dočekati povratak hrvatskog tima iz Južnoafričke republike, već je sam morao krenuti natrag kako bi stigao na Tajvan, gdje je održana informatička olimpijada. Na Tajvanu je bila srebrna medalja, bilo je oko 300 natjecatelja iz oko 80 zemalja u svijetu. Osim svih stručnih i intelektualnih napora koje je trebalo uložiti u pripreme i sama natjecanja, sve to bilo je i fizički vrlo zahtjevno. Znači, preletio sam jako puno u dva dana, da, iz Afrike u Zagreb pa na Tajvan. Prošao sam kroz tri različite klime, kroz dvije vremenske zone i tako, bilo je dosta napor. Niz svjetskih medalja nisu prošle nezapažene kod gradskih i županijskih čelnika koji su Mislavu čestitali na sjajnim rezultatima, ali i zahvalili što na određeni način promiče sredinu iz koje dolazi. To je nevjerojatan jedan talent koji, s kojim se može cijela Hrvatska ponositi i uvjeren sam da će on daleko dogurati, jer to je jedan veliki kapacitet. Sve to govori o njemu prvo kao talentu, međutim govori o njemu kao radniku, o njegovim radnim sposobnostima, ali ono što se i dakako mora pohvaliti, to je škola u kojoj je on završio, ravnatelj, nastavnici, znači cijeli jedan tim ljudi koji je ugradio na neki način isto sebe u pobjede našeg Mislava. Ova sjajna dostignuća kruna su njegova srednjoškolskog obrazovanja u gimnaziji Matija Mesić. Mi smo sretni što je on uspješno maturirao, položio državnu maturu i što ide dalje. Svrha škole je da bude učenicima podrška i da im bude korak u život, pogotovo gimnazija koja priprema mlade ljude za nastavak školovanja. Mi smo uistinu ponosni, pomalo i iznenađeni što je Mislav postizao takve rezultate. Oni su prerasli zapravo okvire naše škole i on uistinu može služiti za ponos ne samo Brodsko-posavskoj županiji, Slavonskom Brodu, nego i cijeloj Hrvatskoj. Malo je ovakvih talenata, ali je malo i ovakvih radnika. Mislav Balunović izravnim upisom postao je sada brucoš Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu i izabrao je matematiku i inženjerski smjer. Htio bih nakon 3 godine se opredijeliti za smjer računarstvo. Možda ću pokušati negdje vani se prijaviti za diplomski. A poslije toga, ne znam, htio bih se baviti s programiranjem ili s matematikom, ne znam, vidjet ću. Za što god se opredijelio ovaj izuzetni mladić, teško je zamisliti da neće uspjeti pored ovakvog talenta, izuzetnih radnih navika i predanosti onome što voli i u čemu se vidi u budućnosti. Slavonski Brod, Brodsko-posavska županija i Hrvatska mogu se samo nadati da će biti dio te budućnosti.